Ova tematika koju smo danas otvorili itekako je bitna, a važno je i da izađemo sa istinitim i točnim informacijama kako ne bi u stvari u prostoru sustava zaposlenika u osnovnim i srednjim školama kružile netočne i neistinite tvrdnje ili ih se svjesno manipuliralo. Stoga je danas bitno progovoriti upravo na tri ove teme temeljem kojih smo sazvali ovu tiskovnu konferenciju. Prvo pitanje je koliko je važna uredba o koeficijentima za zaposlenike u obrazovanju. Izuzetno važna. Isto koliko su važne i ostale dvije uredbe o kojima nitko osim nas ne progovara. A to je uredba o rasponima koeficijenata, te uredba o načinu primjene standardnih mjerila u postupku vrednovanja klasifikacije radnih mjesta. Prvo, da je to bio iskren poziv, bili bi pozvani za stol prije nego je održana njihova zajednička tiskovna konferencija i gdje nakon toga se tek održava sastanak i razgovori o zajedničkim aktivnostima. Da je to bio iskren poziv, onda bi poziv stigao prije održavanja njihove tiskovne konferencije. Ne mogu dozvoliti, kao čelnica najvećeg sindikata u Republici Hrvatskoj, ne u obrazovanju, nego u Republici Hrvatskoj, da se moje članove, moj sindikat stavlja pred gotov čin. Ako me neko poziva na suradnju, onda itekako razmišljam, kad govorimo o nekim zajedničkim akcijama, gledam ko su u stvari iskreni u toj priči, što stoji iza toga, u koga mogu imati vjeru i povjerenje. U štrajku 2019. to povjerenje, kao i do sada, imali su nezavisni sindikat zaposlenih u srednjim školama Hrvatske i sindikat hrvatskih učitelja, koji su iznijeli 36 dana, radnih dana štrajk i gdje smo svi zajedno težili cilju, a to je 6.11 za sve zaposlenike u sustavu odgoja i obrazovanja. No, kad biram partnere, onda moram birati mudro. Jer oni koji su spremni izdati svoje članove, koji su u 2019. tražili zabranu štrajka u Vladi Republike Hrvatske, koji su brzinom svjetlosti prodali svoje članove, a pokušali prodati i naše članove, to ne mogu biti meni prirodni partneri ni u bilo kojoj akciji. Na tiskovnoj konferenciji 6. prosinca 2019. vrlo jasno i konkretno sam to isto govorila. Neki od vas novinara bili su prisutni i tada. I tada je to bilo sasvim jasno.